Početak je listopada. Banjalučki korpus u svom prodoru prema Virovitici prije otprilike dva tjedna stigao je do Pakraca i Lipika koji su u okruženju. Jedini preostali koridori za izlazak su Kukunjevac i Batinjani. Međutim, 6.12. oni su zatvorili i Kukunjevac i selo Batinjane. Iz zasjede su napali tri vozila čiji se putnici bore za život. I tipa mi je rekao, gle, odite, požurite, jer Dalibor Duhać je sigurno na bok okrenuo to sanitetsko vozilo, zaštitio se, oni su još živi. Trebamo što prije doći do njih da ih izvučemo van. Na izlazu samog Matkovca, tamo se stvorio tipa Švirac, naš zapovjednik. I tako kroz priču šta ti mi, šta se događa, kaže on, ja mislim da je zasjed. Ja tak isto mislim, Karal, ja sam sinoć prošao noćas ovuda i bilo je sve čisto. Prilikom organizacije tog oklopnjaka imali smo peh što nismo imali kvalitetnog vozača, jer jedini vozač tog oklopnjaka je bio Dalibor Duhać koji je sad upao u zasjedu. Iza nas su još dečke drugi išli i lagani pješke do Batinjana. Tu smo stali na rubu šume. I vidjeli smo dolje u brdu prema Batinjanima vozilo sanitetsko okrenuto i pored njega je ležao nepomično tijelo. Mi smo se našli gore na ulazu prema Majuru, oni su već krenuli prema Jarku, rasporedili se u strelce. Kad smo kretali, ulazili prema tom Jarku, zaštekao nam je taj puškomitraljez, međutim mi smo sa... Ali teški mitraljez, puškomitraljezom, nastavili smo pucati oko tog auta da odbijemo eventualno njihove prilaze tom sanitetu. Nas je bilo 50-ak kad smo krenuli u zvlačenje sanitetskog vozila. Kad smo došli do potoka, do kanala, vidjeli smo četnike na 50-ak metara. Jedini cilj nam je bio što kraćem roku se probiti do tog našeg sanitetskog vozila, pokušati odbiti neprijatelja što dalje, pokupiti naše ranjenike i vratiti se nazad. Kad smo sišli do mosta, pođem smo se penjati, čujem Kurića viče Marko pas borove. I nakon jednog vremena glava se diže gore, ja okrenuo prvu paljbu i to je počeo fajt i trenutku kad sam mijenio okvir, dobio sam pogodak u nogu i ispao mi automat i sve, ja sam se prebacio u jarak. I to je tako trajalo jedno određeno vrijeme. Onda je zatišće, stalo je. I u tom zatišću tišini čim Stipeće, Marko, jesi živ? Ja kažem, jesam, ali sam ranjen. E, onda je tek počelo fajt. Onda je to bilo... Primali smo cijelo vrijeme dosta jaku vatru. Ja sam vidio da su naši već se spustili do jarka i rekao sam dečki u oklopnjaku, dečkima, nemojte pucati lijevo i desno, samo gore napred pucati jer ovo su sa strane naše. I onda je naišao oklopnjak. I ja sam htio iza tog oklopnjaka izaći, međutim, to je možda sreća što sam ja stao na nogu i pao sam. Ponovo se vratio u jarak i to je, tam je počelo, tam je zbilja bilo. Odjedno nam se nešto zatreslo, pogodio je vjerojatno ispod nas tromblon, da nas je zaljuljio i tu je sve stalo. Odjednom je nastao košmar unutra, ja sam pogledao kroz zadnju puškarnicu, vidio sam da čovjek trči kroz štivik još sa jednim tromblonom. Nas su gađali sa dvije strane. S jedne strane prometnice bio je rov sa mitraljezom, a drugi iz kuće na istoj udaljenosti. Pa sam upozoravao gore, pogledajte desno, trči vam čovjek, ništa oni nisu vidio, ja sam onda dao pušku van i palio sam jedan rafal. Više ga vidio nisam, ali nije ni spalio taj tromblon. Bilo je problem što vozilo je bilo nepokretno. A trebalo nam je najmanje 30 metara da se spustimo koliko toliko zaklon da možemo uopće izlaziti van. Tako da smo uspjeli nekako privoliti vozača da nas nahvaćaju lagano spušta nazad, gdje smo jedan po jedan iskakali van. Od svemu tome, opnjak je počeo nazad ići, u rikverc, i stalo je dolje niže, tu je stalo.
to je stalo, gdje je nastao mir. I onda sam ja, kad je to se nastalo, ja sam pustići došao do tog ovoga, oklopnjaka. Kad sam došao ovdje, sam ispod oklopnjaka, neko je leži. Ja sam skužio da je to Stipa, ali imao jedini prsluk maskirne. Stipa se htio skloniti iza oklopnjaka jer je ležao u jarku, vrlo plitkom usput koji je bio dosta otvoren. Kada je pokušao iskočiti, pogođen je i pao je. Nažalost, nismo uspjeli se probiti. Možda nam je ostalo još 150 metara do saniteta, međutim nismo uspjeli, morali smo se povući nazad radi izvlačenja žive glave. Taj otpor koji smo mi u tom trenutku pružali, to je bilo za život, ono, borba na život i smrt. I mi smo njih u stvari istisnuli. Tu smo se izvukli na početni položaj, međutim javljeno mi je da je napadnut konstruktor i da moramo prebaciti dio snaga prema konstruktoru, jer su četnici već se spustili do pruge. Prešli su iz Kusanja preko rijeke Pakre, ušli su u željezničku stanicu, tako da su u biti uspjeli taj policijski punkt zapaliti. U predio radničko naselje, ulica se zove, to je predio Pilane. Uspjeli su ući u Štrosmajerovu ulicu na staru stanicu, međutim nisu uspjeli dalje. Kasnije, tijekom dana, razvojem situacije, smo shvatili da je to opći napad, ne, i na Pakrac i na Lipik, jer su ušli u dio Lipika. Imam osjećaj da su nas u Batinjane izvukli da bi oslabili ovaj dio obrane Pakraca. U kasnim popodnevnim satima sa Grujićevog brda dolazi žena prema dolje, prema Matkovcu. Kad je došla blizu, vidio sam da je to gospođa Stoček i sad po njezinoj priči saznajemo šta se događalo. Ona je bila u tom autu kada su došli u brijeg. Iz rova zapucano je na njih i vozilo je izrešetano. Pogođeni vozač, Aco Bartoluci, srušio se na nju i time je zaštitio da je jedina ostala živa u tom vozilu. I onda su nju izvukli van, uvatio je neki, kaže, plave oči, bradu, veliko je imao i kaže, ovu ćemo zaklati, to ne ustaje. I on je nju uvatio s nos da će zaklati. Baš za njega znam da su govorili da je on ubio osobno dvoje ljudi u selu Batinjane. I za šta? I onda je taj dečko, jedan, taj vojnik u biti, rekao, nemoj, to je naša učiteljica, nastavnica, ona je bila na Bući gore nastavnica. Tako da su oni nju zatvorili u podrum i kad su se oni povukli, ona se spustila k nama, jedina preživjela. Ali smo imali jako velike gubitke, nama je iz druge strane Sobreži došla pomoć u jednom kamionu koji je bio masakriran, zaustavljen i svi dečki u tom kamionu su poginuli. Nisu uspjeli ni pružiti otpor, oni su jednostavno uvatili zasade i pobili sve. 6.10. ujutro iz Kutine se u Prekopakru vraćaju porodica Merzluh, tata, mama i sin. Ne znajući šta se događa i ne znajući da su zasjeda u Batinjanem, ulječu sa autom među njih, ovi pucaju, tata je poginuo, mama nije i sin je ranjen. Sin je uspio pobjeći iz auta i zavukao se iza neke kuruzane. Teško ranjen, vidio je da krvari, shvatio je da gubi svijest i da će umreti. I zvao je njih da mu dođu, došli, pomogli su, bila je JNA, spremili su ga, previli, odvezli. Međutim, završio je u logoru Bučnje. Razmijenjen u prvom mjesecu 92. bez ruke. Mislim da je taj dan Pakrac bio totalno zatvoren i da je taj dan Pakrac trebao pasti. Na kraju krajeva izgubili smo 20 branitelja. To je najkrvaviji dan što se tiče pogibije branitelja na Pakračkom ratištu. I mislim da je ta bitka koja je nastala spontano, ovoga taj dan u biti spasla Pakrac. Napad na sanitetsko vozilo u Batinjanima toga jutra bio je dio šireg plana konačnog zauzimanja Pakraca i Lipika i proboja prema Virovitici. Napali su Pakrac s ove druge strane, Gavrinca i onog dio. Tako da je to taj dan bio, evo, možda sudbono sam za Pakrac. Pa su nas zvali iz Lipika jer mi smo funkcionirali na taj način. Gdje je bio otpor, gdje je bio napad, gdje je bila ugroza, mi smo se organizirali i u 3-4 auta mi smo išli na intervenciju. Isto i oko Novska. Novska je u to vrijeme bila u stanju raspada. Zbog nedovoljne organiziranosti obrambenih snaga i zbog neiskustva u zapovijedanju, samo inicijativa i
upornost pojedinih postrojbi na tom prostoru u selu Stari Grabovac uspjelo zaustaviti daljni napad 16. motorizirane brigade 5. banjaličkog korpusa, jer je 6. listopada Novska bila pred prazna, gotovo prazna i pred padom. Zadatak banjaličkog korpusa je osjeći Slavoniju na pravcima Okučani, Daruvar, Virovitica i Okučani, Kutina. Potom se zajedno s Novosadskim korpusom i gardijskom mehaniziranom divizijom koje dolaze s istoka probiti prema Zagrebu i Varaždinu. I da je Novska pala, prema Zagrebu nije bila ni jedna organizirana postrojba koja bi bila u stanju zaustaviti motoriziranu brigadu u njenom napredovanju prema Zagrebu. To je bio jedan dan kad je neprijatelj napravio najveće pomake od početka rata. Napadna operacija Jugovojske na Hrvatsku, koja je počela potkraj rujna, na svom je vrhuncu. Jedinice banjalučkog korpusa stigle su do Lipika i Pakraca. Danonoćno ih granatiraju. Na primjer, ova naša Nada izbrojala u 10 minuta 400 granata samo oko našeg punkta je palo. Idućih dana branitelji Lipika će odbiti i prve pješačke napade u predgrađima Dobrovac i Donji Čaglić. Znači, nama je najveći problem bio, rekao sam, sistem veza. Mi smo imali vezu između punkta, osim nas par koji smo tu cirkulirali i to malo koordinirali. Blaž i njegovi suborci ne slute da su pred Lipikom najteži dani. Nismo znali da oni u stvari rade totalni obruč. Četnici, Srbo vojska, JNA, svi su se spustili iz Čaglića u Lipik. Idemo dolje na most i već su oni došli do benzinske pumpe u Čagliću, jel? To je jedna razdaljena od mosta na Pakri do Čaglića, jedno 300 metara zračne linije, znači 500 metara cestom. I tu su stali. Mi kad smo vidjeli te snage koje su išle dolje, to je bilo mravinje. I mi, šta smo imali? Imali smo tromblone. To nam je bilo najbolje oružje. A taman je to bilo u dometu. Tu je bio fajt koji smo, bar smo mi vidjeli po njihovom silasku gore, dolje onih sanitetskih vozila, 110-ki pis gavore, da je tamo bilo dosta stradanja. Jedan zarobljenik koji je kod njih bio, on je govorio da ih je slagao ispred svoje kuće i da je to bilo. Na crti obrane dosta, prema Rijeci, Pakri i Čagliću ostalo ih je 30-ak. Traže pomoć. Tu se glavno vodio rat tih dva dana između ta dva mosta. I kad smo mi vidjeli da ne možemo, tu je poginuo drugi zapovjednik obrane, Zdravko Mance, tu je ranjeno, pa jedno 4-5 dječaka je ranjeno i tu smo se mi onda povukli. Onda smo ustanovili da su oni u stvari prvi taj dio gurali Hrvate i Muslimane. Ja sam uhvatio osobno Gorana Tadića koji se predao, nije htio pucati, mogao je čovjek ubiti. Nije htio pucati, ono, dobili ga, počastili ga konjakom, čovjek se tresa. Ja sam mislio da ste vi ubice, nama su rekli da ste vi ustaša, da vi koljete. A vi ste veli normalni ljudi, jel? Stanje postaje doista kritično. Za napad pravcem Okučani, Lipik, Daruvar, banjalučki korpus JNA ojačan je 14. partizanskom brigadom iz Vojvodine. U drugoj polovici rujna 1991. godine u zapadnu Slavoniju je došla i 343. motorizirana brigada JNA iz Prijedora, te druga i peta partizanska brigada teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine. Ide ti 5 tenkova, 10 transportera i kolona voza. Onda vam je to malo frka. Jedan podatak najbolje svjedoči o tadašnjim odnosu snaga. Kada je JNA krenula u prodoru prema Virovitici, na raspolaganju imala cijelu oklopnu brigadu iz Banja Luke, te borbenu grupu mehanizirane brigade iz Bjelovara, dok je hrvatska strana prvi tenk na zapadnoslavonskom bojištu dobila tek u listopadu 1991. godine. Gledajte, kad vi imate odjedanput 5-6 strani, kad imate jednog mrtvog kojeg dovezete ispred zapovjedništva u Lipiku i onda vidite da je on ono iskrvario, blijed i tak dalje, onda se neki ljudi koji su i bili, misle da su heroji, više nisu bili ni heroji, niti su imali volje. Tu nas je najviše otpalo. I onda smo donijeli odluku. Došli su dečki, dogovor je pao da dižemo most u zrak. Dan poslije, u tijeku općeg napada na Hrvatsku, agresorska jugoarmija raketira Banske dvore.
cilj likvidirati hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana i najviše hrvatske dužnosnike u federaciji, Stipu Mesića i Antu Markovića. I onda smo mi digli taj most u zrak i tu je bilo onda dva dana mir. U deblokadu opkoljenog grada kreće pričumna postrojba specijalne policije pod vodstvom Tomislava Merčepa. Mi smo 9.10. dobili dojavu iz Dobrovca, znači Franjo Hadžina se zvao, da dolazi postrojba, specijalna postrojba iz Poljane, njih 400, koliko sam ja shvatio, i da dođemo u jednu kuću tamo blizu crkve, jel? Mi svi sretni, mi smo bili na izdisaju, znači s ljudstvom, sa svim. Naš sugovornik i tadašnji legendarni zapovjednik obrane Lipika, Ibrahim Abushala Gaddafi, dogovaraju s Merčepom ulazak postrojbi specijalne policije u grad tijekom noći. Međutim, kako su oni dolazili u selo Dobrovac, to nije mala kolona, njih su zamijetili sa brda. I oni su jednostavno okrenuli cijevi na selo Dobrovac. Tu je palo jedno 30 granata, 40 na tu kolonu i tu je nastalo komešanje i jednostavno su oni donijeli odluku da se povuku i da ostave 150 ljudi u selu Kukunjevac. I tako je dogovoreno. Dobro, po noći će se oni preći u Lipik, a pazite, kad dobijete 150 ljudi, to je ogromna masa i to je već ono. I mi čekamo. Bio je zastoj i odjedan put se diže drugi most u zrak. Znači, neprijateljska strana je strahovala od te postrojbe. Znači, oni su digli most na Ševovici, rijeci Ševovici. To vam je jedno 150 do 200 metara dalje. I šta se dešava? Oni zatvaraju 10.10. Zatvaraju oponu Kunjevac, zatvaraju Batinja. Počinje opet napadi ranjavanja mrtvih u priči, odnosno našoj strani. Međutim, više nemamo raspoložive ljudi koji bi vozili kroz selo Kukunjevac ranjenike. I određeni broj domaćih dečki okupljenih u Zagrebu kreće u pomoć. Pakračane ili Pišane su okupili u Zagrebu da idemo na to područje, jer osnovna je stvar poznavati područje na kojem se boriš. Neprijatelj premošćuje rijeku pontonskim mostom. Položena Pakri drži još svega petorica branitelja. Nismo imali ljudi. Da smo imali ljudi, ja mislim da oni nikad most na Pakri ne bi prešli. Jer jednostavno, oni vam jedan punkt koji je držao taj most, znači taj kompletan punkt je nestao. I ranjeni, i mrtvi, i tak dalje. A drugi niko nije došao. I tako već šesti dan. Na cesti prema središtu Lipika više nema obrane. Znači, nama nije došla pomoć. Od nikud, do sve do 11.10. A onda je došao red i na njega. Toga dana prevozili su u bolnicu dva ranjena suborca. Uspjeli su se nekako probiti kroz Kukunjevac, kada u povratku stiže dojava. Kaže, meni jedan, koji se izvuku pješke. Kaže, upali su zasjed u ranjenici, dva sanitetska vozila, Marino Zaneti i Vlajković Milan. Ne zna se, su žive mrtvi, uglavnom u zasjedi su u Kukunjevcu. Nije mu preostalo drugo nego organizirati njihovo izvlačenje. Ništa, ja se vratim nazad večer po štab, tražim dragovoljce koji će mi doći pomoć da izvučemo te ranjenike. I njih, znači 11, 12, 13 nas sa samohotkom krenuli smo. Mi jao zada u auto. Kada su ušli kilometar u selo, žestoko su napadnuti. Samohotka, samo jedan put ošlo u zrak, digla se. Ispali su dečki van, neki bez ruku, neki bez nogu, to je bilo ono strašno za gledati. Šubert. I osto čitav i taj bolničar, mislim, doktorica dobila ili je ona bila sestra onda. Kroz grudi dva metka, kroz nogu dva metka. Svi oni koji su bili na podu još su dobili po metak. Ovo viče, vrište, daj mi bombu da se ubijem. To je bilo strašno nešto. Znali su da ne smiju tražiti zaklon u kućama i ostati u selu. I jednostavno sam ja odlučio, doletio sam do tog mladena, rekao, mladena, mi njih moramo utrpati. Ti vozi, ja ću trpati, i tako je bilo. Mi smo ih utrpali sve. Ja sam dobio isto onda metak u kičmu, jedan metak kroz koljeno i jedan mi je ušao u plečko, ali nije prošao. I jedan mi je skinuo kapu na se glave. Gdje doktor? Dva vozača saniteta kojima su krenuli pomoći, također su se, premda teško ranjeni, na kraju nekako uspjeli izvući. Sve ukupno, dva mrtva i 11 ranjenih.
Toga dana, kasno navečer, Lipiku u pomoć dolazi 15 pripadnika specijalne policije. Vode ih Berislav Ivošević i Drago Kuruc. Da nisu oni došli, taj 11. 10. koji sam ja već taj dan sam već bio ranjen, Lipik ja mislim da bi pao do kraja. Jednostavno nije bilo imao ko pružiti otpor. Jer sutradan jugovojska izvodi najžešći napad. Tenkovima i oklopnim vozilima probija se do centra grada, ali zbog značajnih gubitaka i otpora tu staje. Na kraju od tih cijele te pomoći koja je došla, došlo njih 30-ak. Pod zapovjedništvom Drage Kuruca, kasnije je bio zapovjednik Berislav Ivošević koji je poginuo nažalost u Piku. On je bio 4. zapovjednik obrane Pika. Pod njegovim vodstvom dio branitelja se vraća u središte grada i osniva nove otporne točke. Punktovi se prostiru uzduž glavne ulice na svakih 50 metara. Glavna ulica je malo naša, malo njihova. Mi smo s jedne strane, oni su s druge strane. Treba ih zaustavljati, treba ih pucati na njih, treba im smanjiti opskrbu i ne dozvoliti da dođu gore sa tenkovima i sa bilo kakvim oružjem. Znači na punktu, svakom punktu vam je bilo nekad 6, nekad 10 ljudi. Ali to je bio neki 10 ljudi, 11 maksimum. Ti domaći, gro domaći i nešto koji su došli u pomoć sa strane dječaka su heroji koji nikad više neće biti takvih ljudi. U pomoć prepolovljenom gradu ne dolazi niti jedna veća postrojba. Oni zauzimaju tu našu ulicu, inače pale. Tu noć su palili kuće, a moja kuća je bila pošteđena pošto je bio punkt. Tu je poginao i Gaddafi. On je dobio metak, imao je pancirku, ali je dobio metak gdje je bila vezana pancirka u srce. Branitelji su stoga još jednom prisiljeni na povlačenje. U pojedinim tekstovima taj događaj se i danas spominje kao pad Lipika. Greška je kad neko kaže Lipik pao. Ne, Lipik nije pao. Lipik je pao u 2/3, znači 1/3 je uvijek bila u našim rukama. Ovaj dio Lipika isto do glavne ceste tamo, u principu nikad nije isto pao, oni su napravili barikadu tamo, tako da mi imamo izlaz i na glavnu cestu, to su ti punktovi koji su ostali tamo i ništa, idemo u oslobađanje. Oni su stali pred desetorostruško jačeg neprijatelja i pružali su otpor dogod nije došla ona akcija oslobođenja Lipika i tako dalje. Vratimo se na početak listopada i rađanju ideje o prvim napadnim operacijama u Domovinskom ratu. U vojnoj nauci je rečeno i obrana je privremeni način borbenog djelovanja dok se ne razbiju i slome napadne moći agresora i zatim ostvare uvjeti za napredovanje, odnosno za preuzimanje operativne inicijative i prelazak u napad. A dva nedavna, teška i podmukla zločina srpskih snaga, masakri u Kusonjama, Ivanovu selu, bila su braniteljima dodatan motiv za napad. Istrpljivalo nas je to držati razgraničenje. Mi smo držali razgraničenje 35 km. 35 km, ta crta je bila vrlo ranjiva što se tiče zasjeda i tako dalje. Zato pukovnik Jerzečić, zapovjednik operativne zone Bjelovar, u tajnosti razrađuje do tada nezamislivu ideju. On je uglavnom to izložio u glavnom stožeru da postoje mogućnost da mi izvršimo napad na tom dijelu. Kad ideš u napad, da bi bio siguran, moraš biti 4 puta brojčano jači, 1/4, da imaš uspjeh. A kod nas je bilo čak obratno. Ja sam u stvari dobio zapovjed od pukovnika Jezerčića da se izvrši napad na četničke snage na Bilogori, da se njih izbaci sa Bilogore i oslobodi teritorija Bilogore. Kad sam dobio zapovjed, ja sam dobio vrlo kratko vrijeme. To se sam radio svega dan, dva. Operaciju je nazvao Otkos 10, prema obliku crte početnog udara i mjesecu izvođenja akcije.
8.10. sam referirao moju odluku pukovniku Jezerčiću, koju je on usvojio i rekao napad počinje kad procijenimo ovu najpovoljniju situaciju i posebno po njegovom odobrenju. 8. listopada sam dobio zapovijest da se imenujem za zapovjednika operativne grupe Posavina. Operativna grupa Posavina je specifična operativna grupa u sklopu južnog tog bojišta. Između nas nalazili su se Okučani, okupirani prostor, i 5. banjalučki korpus. Da bih iz Lipovljana došao u Novu Gradišku, morao sam preko Mađarske. Tih dana i Rudiju Stipčiću, zapovjedniku operativne zone Posavina, po glavi se motaju slične zamisli. 13. listopada smo zaustavili napad u Starom Grabovcu i ocijenili smo da je napad na moć 16. motorizirane brigade opala i da mi možemo preuzeti napad. Pogotovo zato što je prva brigada A, Tigrovi, bila gotovo kompletna na mom području, jedna od organiziranih potrebi koja je mogla pokrenuti jednu napadnu operaciju. Svoje zapažanja Stipčić prenosi glavnom stožeru. Od ranije zna da operativna zona Bjelovar priprema operaciju oslobađanja Bilogore. Kovačević je tada već imao spremne pravce napada i pripremao je zapovjedi pojedinim postrojbama. Moja odluka je bila sljedeća. Sa polu kružne osnovice na crti Virovitica, Špišić, Bukovica, Bogas, Velika Pistanica, Veliki Grđevac, Grubišno polje, izvršiti napad na četničke snage na Bilogori, da se počinje ta borbena djelovanja u vidu otkosa. Međutim, branitelji na Pakračkoj i Lipičkoj bojišnici u to vrijeme trpe najteže napade. Potrebna im je popuna u ljudstvu i tehnici. Mi smo u stvari bili u pripravnosti ono da krećemo, očekujući zapovjed u stvari, ali kaže stop, glavni stožer zahtjeva da se ne podizamaju akcije. Što više tih dana operativna zona Bjelovar ostaje bez 105. brigade, svoje najbrojnije postrojbe, planirane upravo za operaciju Otkos. 105. brigada Bjelovarska, 18.10. pretpočinjava se operativnoj grupi Posavina, Rudiju Stipčiću. I diplomacija pokušava ponuditi neka rješenja. Tada su vršeni ti pregovori hrvatske i srpske strane pod međunarodnom zajednicom i to u Hagu se radilo u 3 navrata u 10. mjesecu i to je nas zaustavljalo da nismo kretali. Činjenica je da bi Srbi željeli ovladati ovim prostorima i samim tim je bilo jasno da će oni napasti sa Papuka i Psunja i da će pokušati odsjeći Novu Gradišku i dovesti u poluokruženje Požegu. Od početka samog rata, ustrojavanja 63. samostalne bojne, mi smo uvijek imali određene snage na terenu Gradiška. Ranga voda do ranga satnije. Znači, cijelo vrijeme smo mi tamo izmjenjivali postrojbe i bili u pomoći koliko smo znali i umjeli. Jel? I dok srpske snage preko Pakrasa ili Pika pokušavaju proboj prema Virovitici, a Kovačević čeka zapovjed, Stipčiću se ukazala prigoda koju odlučuje iskoristiti. U zapovjedništvu smo ocijenili da je greben Novljanskih plinina prazan i zapovjedili smo da se on zauzme. Zauzimanjem grebena Novljanskih planina Kričko i Novsko brdo stvoreni su tehnički, da kažemo tako, vojno-geografski uvjeti da se sa te osnovice mogu vršiti napadi i prema sjeveru i prema jugu od Novske. Osnovnu zamisao operacije Stipčić i njegovi suradnici već imaju u glavi. Cilj je osloboditi okupirano područje Posavine i zapadne Slavonije, južno od Lipika, iz Novljanskog i Novogradiškog pravca. Operaciju će nazvati Orkan 91. Orkan je višecjevni bacač raketa koji je poklopio zapovjedno mjesto u Lipovljanima i
Simbolički smo dali naziv toj operaciji Orkan 91. 25. listopada pukovnik Stipčić plan operacije i podatke o neprijatelju predstavlja načelniku glavnog stožera HV-a, generalu Antonu Tusu. Krajnji cilj operacije bio je razbiti neprijatelja na pravcu Novska Okučani i Novogradiška Okučani, s sjevernim dijelom okružiti neprijatelja u suradnji sa operativnom zonom Bjelovar koja je trebala djelovati sa sjevera od Lipika i Pakraca i dovesti ga u okruženje, na taj način uništiti i izbiti na rijeku Savu u prostoru Stare Gradiške. Na prijedlog dvojice zapovjednika operativnih zona Bjelovar i Posavina, glavni stožer mijenja prvotni plan. Odobrava i Orkan i Otkos. Bile su to ujedno i prve dvije napadne operacije operativne razine u Domovinskom ratu. Da li je neka aktivnost vojske taktičkog, operativnog ili strategijskog značaja ocjenjuje se po broju postrojbi koje su angažirane na toj zadaći. Oslobađanje zapadne Slavonije 1991. godine je operativnog karaktera zato što je i angažirano oko 25% efektivnih snaga Hrvatske vojske 1991. godine. Jedna gardijska brigada, 12 pričuvnih brigada i 10 samostalnih bataljona predstavljaju značajne efektive u napadnom djelovanju i upravo zbog toga je ta operacija i tako ocjenjena. Ne samo zbog toga, znači to je zbog mase ljudi koja je sudjelovala u tom prostoru. Drugo, i cilj je bio osloboditi što je veći moguće prostor zapadne Slavonije. Snage operativne zone Bjelovar i operativne zone Posavina napašće tako agresora istovremeno s dvije strane. Kad se tiče snaga koje su bile samo na Bilogori, to sam bio uvjeren sa ovakvim planom bojevi djelovanja i snagama da ćemo to sigurno ostvariti. Jedino je, mi je bilo pod upitnikom, kako bi intervenciju mogli poduzeti neprijatelj na taj prostor sa nekim drugim snagama. Upravo kako bi se prevenirala sva moguća iznenađenja, odlučeno je da se dan prije Otkosa, glavne operacije oslobađanja Bilogore, pokrene operacija Orkan. Na prostoru cijelog bojišta, znači i na sjevernom smjeru gdje je djelovala 374. motorizirana brigada prema Lipiku, 122. prema Pakracu i 5. pješadijska brigada prema Lipovljadima, odnosno Bajru i Trokutu. Ukupno je bilo negdje oko 25.000 vojnika, oko 80 tenkova, isto toliko oko 50 oklopnih transportera, što je bilo angažirano prema operativnoj grupi. Podsjetimo još jednom. Hrvatska svoj prvi tenk na zapadno-slavonsko ratište uvodi tek početkom listopada. Znači, oklopna brigada napada na pješadiju i problemi koji su se događali u Novoj Gradiški na njihovom prostoru nisu dozvoljavali da se dovoljno brzo i efikasno angažiraju u napadnoj operaciji Orkan 91. Razvlačenje srpskih snaga duž cijele zapadne Slavonije bilo je nužno. One su tada višestruko brojnije i opremljenije od hrvatskih snaga. Za napadna djelovanja operativna grupa Posavina je bila ojačana sa određenim postrojbama, tako da smo mi raspolagali sa oko 12.500 vojnika na Novljanskoj bojišnici i oko 4.000 vojnika na Novogradiškoj bojišnici. Mi smo uvijek imali određene snage na terenu Gradiška. Dok u isto vrijeme, na našem području, Srbi, odnosno pobunjenici, su radili diverzije, zasjede, otimali nam ljude, odnosno pravili nam nered na komunikacijama prema Pakracu, odnosno gore prema Slatini. Plan operacije Orkan 91 bio je vrlo smion. U prvoj etapi planirali su doći na crtu Vočarice, Bajer, Trokut, dok se u drugoj
etapi trebalo doći na crtu Stara Gradiška, Okučani, Lipik. I za svaku etapu je određeno da se to provede u 3-4 dana. Prvi put smo zato saznali kad se Crni vratio iz glavnog stožera i donao nam informacije. Cilj te akcije je bilo da pritisnemo sjeverni dio zapadne Slavonije, da malo rasteretimo i Novsku i Novu Gradišku. Na Novljanskom bojišnici pravac, glavni pravac je trebao biti Novska, Rajići, Okučani. I nositelj udara na tom pravcu bila je prva gardijska brigada. Nakon početnog uništavanja srpskih snaga, prva gardijska brigada, Tigrovi, zaustavljena je tenkovskom vatrom s područja motela Jug, a ista situacija je bila i na području Stari Grabovac Paklenica. Zbog djelovanja zrakoplovstva JNA, u borbu se nije mogao uključiti tenk. Nakon više pokušaja proboja, hrvatske snage su se povukle. Operativna zona traži da se naša brigada uključi u operaciju. Međutim, mi smo imali tu određenih problema. Veliki problem je crta razgraničenja od 40 km. S jedne strane i druge strane, znači zapadno i sjeverno od tog dijela od Požege. A neprijatelj je uklinjen do par kilometara od Požege. Istodobno iz smjera Novskog brda u napad na selo Bočarica kreće drugi dio prve brigade. Oni su prije napada morali razminirati minska polja. Tigrovi su uspjeli ući u Bočaricu, a potom su se uz borbu povukli na položaje sjeverno od sela. Na glavnom pravcu napada Novska Okučani tog dana je poginulo 8 hrvatskih vojnika, a velik broj je bio ranjen. Na južnom smjeru Krapje, Jasenovac, Košutarica, 125. brigada Novska i Hosa. Prelaze kanal Struk i dolaze do crte Bjeljavine, gornje Mokropolje. Njihov primarni cilj je vezati na sebe dio agresorskih postrojbi i spriječiti njihov proboj prema središnjem pravcu. Hrvatske snage tu su imale 7 poginulih i 20 ranjenih. U samom početku akcije Orkan i Otkos odluka je bila da se stanovništvo evakuira iz 26 sela koji su bili na prostoru Požeštine. Zadaća je bila stvoriti tampon zonu između pobunjenih općina i zadaća je bila na neki način preko naše linije razgraničenja njima zatvoriti mogućnost da se ubacuju u naš prostor. Moramo naglasiti da je to bila jedinstvena akcija u Domovinskom ratu. Cilj je bio u stvari isprazniti borbeni dio prostora, da se borbene snage unutra mogu ponašati normalno. Jer život u selima i oružane snage u selima nije dobra kombinacija. Cilj je znači bio i zaštititi i to stanovništvo i zaštititi naše snage od svih mogućih opasnosti koje prijete unutar područja gdje imate civile, djecu, žene i neprijatelja. Tom tampon zonom mi smo htjeli spriječiti logističku potporu pobunjenicima i primorati da oni moraju granatirati sami svoje kuće i svoja sela. Prema našim informacijama u prvom sastavu, mislim da je čak jedna trećina odmah direktno ošla preko šume na drugu stranu. Ovi drugi su bili povučeni u naša sela Treštanovce, organiziran im je smještaj, dobro su prihvaćeni, međutim mislim da je još jedna trećina naknadno ošla preko Slavonskog Broda. Moramo biti svjesni da u to doba je komunikacija sa Bosnom bila normalna. Znači moglo se iz Požege otići kroz Slavonski Brod i doći okolo naokolo u Okučani. Na pomoćnom pravcu, sjevernom pravcu, na pravcu Novi Grabovac, Bajer, Livađani, Čagljić, bila je nositelj 105. Bjelovarska brigada, koja je u to vrijeme na tom prostoru imala 2 bataljona. Bajer, Kozarice, kanal po sredini. Kogod krene sa Bajera da napada na Kozarice i obratno, s Kozarice na Bajer preko tog polja, taj će imat vrtviku u priči. Ja da bi to izbjegao,
ja ne idem glavnim snagama na taj pravac. Noću šaljem asatniju i diverzanski vod ojačan iza leđa. Kako bi diverzanti asatnije na desnom krilu prošli neprimjetno, izviđači na lijevom krilu kreću izviđanje s namjerom da budu zamijećeni. Cilj je uvjeriti agresora da se napad planira baš na tom smjeru. Napad je počeo rano jutro topničkom pripremom po srpskim položajima. Oko 200 diverzanata iza leđa neprijatelju čeka zapovjed. Tenkovi su prije toga krenuli sa polazne linije. Dohvatili pješadiju na nejurišnom položaju. Na desnom krilu iz smjera Kozarica 105. Dobro napreduje. 4 baterije tuku po neprijateljskim snagama. Tenkovi kreću gore što brže izbić na Bajer. A satnija i diverzantski vod, noću ubačeni u neprijateljsku pozadinu, napadaju agresora s leđa. Kad smo krenuli sa leđa, počeli Bajer čistut u 10:30. Prva točka je pala. Ulaz u Bajer sa juga. Pometnja na Bajeru. Ne zna se ko pije, ko plaća. Možemo reći da je to bilo u napadnoj operaciji jedno od značajnijih uspjeha Hrvatske vojske u nastajanju, pogotovo što je to izvela pričuvna brigada. Nije izvela profesionalna gardijska brigada koje su u stvari bile mnogo bolje opremljene i obučene i discipliniranije nego što su to bile pričuvne brigade. Ali različitost postrojbi, njihova slaba povezanost, loša koordinacija, nedovoljna obučenost, opremljenost i neiskustvo, uskoro će početi uzimati danak. Do 1 sat mi smo Bajer očistili, organizirali odbranu, popunili se municijom i čekali. Sad idemo napad na Trokut. Trokut je motel u Novljanskim brdima. Strateška točka na raskrižju prometnica. Za prevlast nad njom odvijala se jedna od dramatičnijih i krvavijih bitaka u cijelom Domovinskom ratu. I na tom smjeru napada Bjelovarska 105. Ona je ojačana sa jednom satnijom iz Samoborske brigade, 8. teritorijalne, kasnije 151. brigade Hrvatske vojske Samobor, i ojačana je sa satnijom Štraseri. I djelovala je na pravcu Novi Grabovac, Bajer, Popovac, Livađani, s glavnim snagama, a pomoćnim snagama, bataljonom iz Đurđevca, djelovala je na pravcu Novi Grabovac, Trokut. Napredovalo se polako, pod kišom mirobacačkih i topničkih granata i preko cestovnih barikada. Kod ulaska u šumu koja vodi u smjeru Trokuta, oklopnjaci 105. brigade zbog barikada skreću prema Bajru, a glavnina pješaštva sama nastavlja prema motelu. Na pravcu prema Trokutu je jednostavno nedovoljno zapovjedanje zapovjednog kadra tog bataljona vezano za osipanje koje se dogodilo u marševanju, da tako kažemo, znači u pokretu od Novog Grabovca do Trokuta. Kako se pješaštvo približavalo Trokutu, minobacački udari bili su sve žešći. Branitelji polako shvaćaju da je oklop otišao na pogrešnu stranu. Taj bataljon se osuo jednostavno bez kontrole i to je samo pokazalo da je vojska nedisciplinirana i da nije izvršavala ono što je zapovjedni kadar njoj naredio. Na kilometar od motela dolazi do prvih bliskih borbi. Đurđevački i samoborski branitelji dobivaju i minobacačku potporu iz Novog Grabovca. Oko 200 metara od ruba šume, prije samog motela, nailaze na prve rovove iz kojih potiskuju srpske snage. Međutim, tada je po rovu otvorena jaka vatra iz motela. Izbijajući na proplanak pred motelom, Đurđevčani upadaju u unakrsnu vatru. Dok kod motela skupina samoboraca izvlači ranjene Đurđevčane, glavnina postrojbe izbija pred Trokut pod jakom vatrom iz tenka, protuzrakoplovnih topova i snajpera. Istodobno počinju tući i tenkovi iz Lovske, koje je prema planu trebala osloboditi grupa Merčep.
Ta postrojba nije bila neposredno vezana zapovjedno za operativnu grupu Posavina, uključila se u borbena djelovanja zato što je bila na tom pravcu i ona je osiguravala, tako da tako kažemo, spoj između operativne grupe Posavina na jugu i operativne grupe Pakrac koji je vodio pukovnik Andrić na pravcu Obrež Pakrac-Lipik. Kasnije se ispostavilo da grupa Merčep uopće nije krenula u napad na Lovsku. S druge strane, toliko očekivani tenkovi 105. iz smjera Bajra nisu dolazili. Pojavio se tek jedan oklopni transporter. Šest u transporteru je ovaj zapovjednik treće bojne slao da unište tenk. Transporter sa topom 20 mm da uništi tenk koji ima top 100 mm. Zapovjednik 105. brigade i danas tvrdi da to nije bila zapovjed. I otišao je 500 metara naprijed. Van moje zapovjedi. Zove zapovjed da se tu razmjesti i štiti bok brigade od Lovske. On ide skoro kilometar naprijed. Tamo je pogođen protuoklopnim projektilom i uništen. Imamo ti šest mrtvih. Protivnička strana ima 13 mrtvih, 17 teško ranjenih. Oni se brane, a mi napadamo. Na sjevernom pravcu napadne operacije Orkan 91 samo prvog dana poginulo je ukupno 12 hrvatskih branitelja. 9 ih je ranjeno. Zapovjedništvu je postalo jasno da su naišli na uporište koje bez dodatnih postrojbi i podrške oklopnih vozila ne mogu osvojiti. Trokut će 20 dana poslije osloboditi 117. Koprivnička i prva brigada ZNG-a. Iako je izbila na planiranu crtu, hrvatska vojska se povukla, čak i iz dijela osvojenog Bajra. Strah je nešto što čovjek ne može kontrolirati. Navešću primjer, bataljon iz 117. brigade iz Križevaca prije posjedanja položaja u selu Bajr, koje je već bilo zauzeto, u izviđanje upućuje zapovjednika bataljona zajedno s jednom grupom koji su upali u zasjedu i taj bataljon je jednostavno napustio položaj. Na svim napadnim smjerovima toga je dana poginulo 32, a ranjeno 80 hrvatskih branitelja. Visoka cijena prelaska iz obrane u napadno djelovanje uvjetima opće defanzive na svim hrvatskim ratištima. Zato je donesena pogrešna procjena da je glavno neprijateljsko uporište na Bajru, a ne Trokutu. Zašto grupa Merčep nije krenula na zadatak? Jesu li glavni stožeri, operativna grupa Posavina, uvelike precijenile svoje mogućnosti? Na ta pitanja do danas nismo dobili odgovore zapovjednika. Povijest je malo primjera da je napadač imao manje žrtava od branioca, znači da smo dobro napravili. Iznenađenje. Ostaje činjenica da ni na jednom od pravaca, osim Bajra, nije došlo do pomicanja linije bojišta. Ipak prvi dan operacije Orkan 91 imao je nemjerljiv značaj zbog onoga što je uslijedilo dva dana kasnije na sjevernom dijelu zapadnoslavonske bojišnice.